najveći mit u Hrvatskoj i Europskoj uniji je taj da nas Europska unija želi u članstvo zbog nekih svojih posebnih interesa. Drugim riječima, da li da želi da dođe do naših zemljišta, da li hoće doći do naše obale, da li hoće vladati nama. Mislim da je to najveća predrasuda, jer ona istovremeno svjedoči o tome da ne znamo što je Europska unija. Europska unija ne želi nikoga tko ne želi u Europsku uniju. A istovremeno Europska unija priželjkuje da se sve europske zemlje nađu na zajedničkom poslu u ostvarivanju mira i osiguranju mira i sigurnosti na ovom kontinentu. Naravno, mir i sigurnost ne mogu ići bez blagostanja, a pošto je povijest Europske unije pokazala da se to najbolje ostvaruje jedinstvenim tržištem i jedinstvenim politikama, onda je normalno da sve članice moraju usvojiti taj način odlučivanja i tu novu formu proizvodnje politike. Dakle, najveća predrasuda je da mi mislimo da Brisel želi nama vladati i da će se odluke donositi u Briselu. To nije točno. Ako gledamo kako će Hrvati ili hrvatski građani sudjelovati u upravljanju Europskom unijom, morate znati da će oko 1/3 ukupno zaposlenih u javnoj ili državnoj administraciji sudjelovati u procesima odlučivanja Europske unije, dakle u procesima donošenja odluka. Ako ima zaposlenih u državnoj administraciji oko 60.000, to znači da će oko 20.000 hrvatskih državnih službenika sudjelovati u procesima odlučivanja, u glasovanjima, u radu oko 2.000 odbora kao pomoćnih tijela Europske komisije i oko 1.000 odbora kao pomoćnih tijela Europskog parlamenta, da ne govorimo o odborima koji pomažu radu Vijeću Europske unije ili Vijeću ministara. To je ogroman broj, to znači sudjelovanje 1/3 ukupne državne administracije, to znači sudjelovanje i Europskog parlamenta ukoliko bude prihvaćen Lisabonski sporazum. Onda će i naš parlament i naš sabor odlučivati i donositi odluke o svim pitanjima i o svim pravnim aktima koji se budu usvajali u Europskoj uniji. S treće strane, uvodi se direktna konzultacija s građanima, online konzultacija o pravnim aktima Europske unije koje treba donijeti i koji su u postupku donošenja. To znači da praktički je predrasuda da će Brisel odlučivati umjesto nas. Najveća zapravo prepreka razumijevanju što to Europska unija hoće i želi. Naravno, pored toga imamo niz drugih predrasuda kao da oni žele steći vlasništvo ili nahrupiti ovdje u Hrvatsku, pokupovati sve nekretnine, pokupovati sva poduzeća. To je stvar slobodnog jedinstvenog tržišta, dakle i promet ljudi i promet nekretninama, promet kapitala, dakle sve 4 slobode koje su temelj Europske unije su ujedno glavna vrijednost u toj Europskoj uniji. Dakle, druga predrasuda je da će to ugroziti naš suverenitet. Naprotiv, naš suverenitet neće biti nimalo ugrožen niti ograničen. Dakle, neće to biti zemlja ograničenog suvereniteta, nego ćemo mi taj svoj suverenitet jednim dijelom prenijeti na zajednička tijela Europske unije u kojoj ćemo mi sudjelovati, a s druge strane ćemo dijeliti suverenitet sa drugim zemljama. Prema tome, mi ćemo sudjelovati isto tako u raspravama o tome kakva se vodi politika u Francuskoj, Italiji i u drugim zemljama. Na taj način mi ćemo doista postati umreženi u taj sustav Europske unije i postaćemo europski građani, što znači da se nećemo moći zatvoriti iza naših malih zidića i razmišljati samo o sebi samima, nego ćemo morati razmišljati i o cijeloj Europi. I ono što je problem za Litvu, Letoniju, Estoniju, Poljsku, Francusku, Belgiju ili Portugal, postaće ujedno i naš problem. To znači da ćemo se morati otvoriti svijetu i participirati u Europi kao europski građani. Pored ovih općih predrasuda na nivou cijelog društva postoje i predrasude u glavama građana. Jedna od tih predrasuda naravno je da primjerice mnoge naši narodni običaji će biti jednostavno zabranjeni ili ograničeni od strane Europske unije. Vi ste dugo vremena imali takozvanu sagu o siru i vrhnju. Pokazalo se da sir i vrhnje neće biti nimalo ugroženi na tržištu Europske unije, niti na našem tržištu, samo što će proizvođači sira
i vrhnja morati slijediti prilično rigorozne higijenske propise Europske unije. Prema tome, ona kumica koja na tržnici prodaje sir i vrhnje morat će imati propisne higijenske rukavice, kako se to nalaže. Morat će prilikom proizvodnje sira i vrhnja imati vrlo strogo ograničene uvjete u kojima neće doći do zagađenja tih proizvoda. Primjerice, neće moći stanovati njena kravica, koja inače stanuje u istoj kući sa onom proizvođačicom sira i vrhnja, nego će morati i štala u kojoj staja, u kojoj borave krave, biti isto tako podvrgnuta nekim bazičnim higijenskim uvjetima. Upravo zato da ne bi došlo do ugrožavanja zdravlja potrošača, što je zapravo normalna stvar u Europskoj uniji. Slično je, recimo, hoće li se zabraniti kolinje. Neće se zabraniti kolinje, ali naravno pod određenim uvjetima. Neće se smjeti provoditi kolinje na način da, na posebno okrutan način, a to je da se bez uspavljivanja umori svinja ili zakolje svinja. I naravno neće se ti proizvodi za domaću uporabu moći stavljati na tržište bez posebne sanitarne inspekcije. Treće je, hoće li nam biti, recimo, zabranjeno pečenje rakije. Ni to neće za vlastitu uporabu, ali naravno ne za tržišne potrebe. Četvrto, hoćemo li i kako ćemo moći saditi masline i, recimo, vinovu lozu nakon ulaska u Europsku uniju. Činjenica da će tu biti nekih ograničenja upravo zato jer Europska unija nastoji da se neke područja i neke grane u koje dolazi do hiperproizvodnje, da se ograniči proizvodnja, da ne bi došlo do narušavanja tržišta i da ne bi došlo do hiperprodukcije koje bi onda upropastila proizvođače. Dakle, dok ne postanemo članovi Europske unije, možemo slobodno razvijati i vinovu lozu i saditi masline. Onog trenutka kad uđemo u Europsku uniju morat ćemo poštovati kvote, kao što je i izlov tune, izlov plave ribe, upravo zato da ne dođe do osiromašenja tih prirodnih izvora hrane ili poljoprivrednih proizvoda. Te zablude su naravno utemeljene na neznanju, na predrasudama i na manipulaciji koji neke političke ili nepolitičke faktori ili čimbenici javnog mnijenja s vremena na vrijeme lansiraju u hrvatskoj javnosti. Činjenica je da je to izvor, da tako kažemo, specifičnog hrvatskog skepticizma i da se to, nažalost, pojavljuje s vremena na vrijeme i koristi u političkoj komunikaciji.